Grad Petrinja sudjeluje u europskom projektu Urbact 3 City Center Doctor, kojim je cilj revitalizacija središta grada, odnosno poticanje inovacija u centrima malih gradova s ciljem zadržavanja lokalnih običaja kako bi se privukli novi poslovi i stvorila radna mjesta. Sam projekt, znači i sam Urbact program, sastoji se od toga da gradovi uče od gradova i da se umrežavaju i da uče jedni od drugih na pozitivnim primjerima. I kao da ta znanja koja nauče prilikom tih studijskih posjeta koja idu, posjećuju jedne druge, da primjene u radu sa svojim lokalnim radnim skupinama, poznatija kao znači urbak lokalnim grupama, te koje onda zajedno rade na izradi integriranog akcijskog plana koji je rezultat projekta. Znači projekt traje 2 godine. 24 mjeseca i kao rezultat tog projekta Grad Petrinja će imati integrirani akcijski plan koji se tiče revitalizacije centra grada, odnosno strategija koja će biti izrađena znači u suradnji sa Urbact lokalnom grupom koja se sastoji od predstavnika i poduzetnika i udruga i predstavnika djelatnika gradske uprave. Izaslanstvo grada Petrinje boravilo je u nizozemskom gradu Herlenu, jednom od 10 gradova u mreži partnera, odakle se vratilo s brojnim pozitivnim dojmovima. Nizozemska i Herlen je grad koji je imao jedan loš primjer u svojoj povijesti. To je grad koji je bio rudarski grad i najedanput se izrodio nešto sasvim drugo. I kada smo neposredno uz taj grad došli do jednog ogromnog brda gdje je bilo u stvari smetlište u kojem su napravili najveće skijalište na svijetu. Pretvorili su svoj grad i centar svog grada u jedno malo shopping središte u kojem putuju svi znači građani, stanovnici iz regije kao na vikend dan ili vikend odmor i tamo se odmaraju i kupuju. Imaju jako puno sadržaja i aktivnosti koje organiziraju njihove udruge. I sve vrlo osmišljeno i strateški pozicionirano. Na nama je da razmislimo što mi možemo ponuditi, napraviti da ti naši gradski prostori budu ugodni. Da se mi kao građani osjećamo ugodno tamo, da dođem pa tamo poželim pročitati knjigu, novine, ne znam, sjesti sa prijateljima. Ili da se osjećamo ponosni kad dođu naši nekakvi gosti pa i mi želimo pokazati naš grad. Kad vas danas pitaju, a gdje je centar vašeg grada, što ćete reći? Kakav je to gradski trg? Evo, upravo je to razlog radi kojeg sam sretna što sam dio ove skupine i drago mi je što je gradska uprava u ovim projektima. Ukupna vrijednost projekta City Center Doctor je 650.000 eura, a grad Petrinja, znači kao i svaki grad u mreži partnera, ima svoj dio budžeta koji je predviđen za upravo ove studijske posjete i za razno razne aktivnosti koje ima u sklopu svojih urbak lokalnih grupa, a to je 40.000 eura. Petrinja je grad projekata, to znate i sami. Mi svakodnevno o projektima pričamo, želimo da naši projekti budu vidljivi, da se vidljivost vidi, želim da jedan drugome budemo korektivi, želim da se svi uključe. Trenutačno zadatak nam je u naredna 3 mjeseca, znači do rujna, mora napraviti analizu mjesta sa jednom anketom koja će biti javna i koja će biti dostupna svim građanima, da vidimo koje su to mjesta u našem gradskom centru koja građane najviše smetaju, pogađaju ili misle da su najviše problematični i na koji način mi možemo kroz tu strategiju usmjeriti da se ide dalje.